that I never lost 1 minute of sleep, and worrying about the way things might have been. Big wheels keep on turning, Proud Mary keep on burning. I said rolling, rolling. I ove godine, evo, u sklopu ATP-a u Umagu imamo Celebrity Stage gdje ćemo svaki dan u ovim nimalo toplim popodnevnim satima prije prvog meča, naravno, imati za goste tenisače koji su tu, naravno, na turniru Celebrity, odnosno glazbenike koji nastupaju navečer nakon mečeva i sve druge zvijezdice koje budu dolazile na Umag, gdje ćemo kratko porazgovarati sa svima od njih, a poanta svega je humanitarni karakter. Evo, kao što piše iza mene, Zvijezde Umaga za djecu Umaga, skupljamo sredstva za potrebitu djecu ovdje u Umagu. Evo, došao sam jučer popodne, odradili smo ja i Ivan jedan lagani trening, jutros sam isto napravio nešto tenisa, tako da nije bilo neke prevelikog vremena za odmor i uživanje, ali vjerujem da će to biti ovih dana. Moramo okusiti naše more prvi put ovog ljeta. Pa Umag nudi puno toga finog, ali mi smo prije svega ovdje svi došli prvo da igramo, pa onda tek poslije da se malo opustimo i uživamo. Pa eventualno piće ili dva, ali uvijek naše misli su okrenute prema tenisu i to nam je prioritet, jer ipak smo mi navikli tako i na turu da se pripremamo za turnire i to nam je neka rutina da ipak imamo dovoljno sna i odmora i jednostavno da možemo zadržati koncentraciju na tenis, da nam misli ne odlutaju.